Kud Rečica proslavio je svoj 95. rođendan i to svečanim koncertom u Zorin domu. Sudjelovalo je 100-tinjak folkloraša, a osim domaćina nastupili su i Kud Sveti Juraj Draganić, Vuge i hrvatski pleteri iz Novog mesta. Koncert je bio posvećen dugogodišnjem predsjedniku Željku Gojšiću koji je preminuo prošle godine. Većina se članova u rad Kuda uključuje od malih nogu, te tu tradiciju prenose s koljena na koljeno i zapravo čine jednu veliku složnu obitelj. S ponosom njeguju kulturnu i povijesnu baštinu svoga kraja. Pa ja ni ne znam koliko sam godina u Kulturno-umjetničkom društvu Rečica, jako puno godina i mislim da su to bile jedne plodne godine našeg društva gdje ćemo mi večeras prikazati. Od davne 1923. godine, kada je osnovana prva sekcija ovog društva, to je pjevačka družina ili pjevački zbor Drašković, koji je prozvan po našem poznatom Milircu, koji je u Rečici, baš u Rečici, evo, to sam i rekao već u par navrata ovih dana, pisao svoje najpoznatije djelo. To je bio tada politički program Hrvatske, dizertaciju ili ti razgovor darovan gospodi Poklisarom. On je u Rečici napravio jedan ljetnikovac, jednu kuriju i tu je u miru ovog lijepog našeg rečičkog kraja to pisao. Rečičaki kojima je dragi Bog dao talente pjevanja, sviranja i sve ostalo, skupljali su se po križanjama. Križanje su mjesta u Rečici gdje su se sastajali putevi sa više strana i oni su nakon napornog rada u polju na večer si znali zapjevati, zasvirati, a onda su se isto tako razmišljali da to na neki način institucionaliziraju, znači da osnuju neku družinu koja će tu ljepotu pronašati diljem lijepe naše domovine, diljem šire Europe i tako je nastalo Kulturno-umjetničko društvo Rečica, znači pred 95 godina. A da Kud čeka svjetla budućnost, dokaz su brojni mladi koji se kontinuirano uključuju u rad društva. Jedan od njih je 12-godišnji Domagoj, a drugi 14-godišnji Matija. U Kudu su 2 godine i već su vrlo aktivni. Odlučio sam se krenuti u Kud jer mi je bilo zabavno plesati i pjevat. Sad tamo se zabavljamo, naprobamo, učimo novo, pjevamo, sviramo i to. Što ti je draže, ples? Pjesma, svirka? Svirka. Što sviraš? Bas. U početku sam malo gledala i onda sam, ono, htio sam to probati i sada plešem i sviram. Što sviraš? Bisernicu. Z bisernicu svaki dan sviram, a to me ono veseli me i htio bi kad narastam biti kao nek svirač u bendu. Mnoge generacije rečiških tamburaša podigao je Josip Vušir, koji je uz talent rečičaka pružio odličan temelj za novog voditelja novih naraštaja. Za ovu su se priliku okupili i rečički tamburaški veterani. To mi je izuzetno drago. Dakle, mi ćemo danas na pozornici imati skoro pa 50 svirača. To je velik broj za ovaj naš kraj, pogotovo u trenucima kada tambura nije baš in, rekli bi. Tako da to izuzetno mi je drago zbog toga i znate, poseban osjećaj ravnati takvim jednim velikim orkestrom. Kud Rečica za svaku se prigodu uvijek pripremi najkvalitetnije moguće, tako je bilo i ovog puta. Rečica je od uvijek malo gajala i koreografirani folklor uz izvorni koji je nastao na prvom mjestu. Danas ćemo vidjeti pjesme i plesove uže okolice Karlovca, vidjet ćemo pjesme i plesove Zaprešića i naravno za kraj rečičke plesove i pjesme. Osobno smatram da je posljedica naravno rečički plesovi, jer sad smo ih malo u drugom obliku posložili uz sviranje usne harmonike, uz sviranje, to jest sviranje na češalj i tamburaš, tako će biti vrlo zanimljivo za publiku.
Koncert je posvećen nedavno preminulom Željku Gojšiću, predsjedniku KUD-a u nekoliko mandata, koji je velik dio svog života i životne energije utkao u ovo društvo.